Crveni križ Bosne i Hercegovine u saradnji sa Švicarskim crvenim križem po drugi put provodi zimski program pomoći socijalno ugroženim porodicama, štićenicima centara za socijalni rad, o kojima inače već godinama brinu i volonteri Crvenog križa Unsko-sanskog kantona. Za pomoć ovoj kategoriji građana osigurane su 44.000 konvertibilnih maraka koje će biti raspoređene korisnicima u svim općinama kantona, od čega će najviše sredstava, 21.000 maraka, dobiti socijalno ugrožene porodice grada Bihaća. Cilj financijske pomoći Švicarskog crvenog križa posredstvom Crvenog križa Unsko-sanskog kantona i Centara za socijalni rad je osigurati što bolju egzistenciju kako bi se građani u potrebi lakše prehranili i nosili sa svakodnevnim životnim nedaćama. Siromašne će volonteri Crvenog križa mjesečno obradovati sa po 50 konvertibilnih maraka po osobi. Porodicama od dva i više članova bit će isplaćeno 100 maraka. Isplata novčane pomoći, kako kažu u Crvenom križu, otpočeće naredne sedmice putem banaka za one koji imaju otvoren žiroračun, a za one koji ga nemaju, novčane iznose isplaćivaće centri za socijalni rad. Na prostoru Unsko-sanskog kantona je obezbeđeno 44.000 konvertibilnih maraka koje će biti raspoređene u svih 8 općina Unsko-sanskog kantona, Crvenih križeva, koji imaju za zadatak da zajedno u saradnji sa Centrima za socijalni rad pronađu te osobe, da otvore svoj žiro račun i da im se uplati novac za njihov život. Iznosi će biti isplaćeni za decembar i januar, pa će tako socijalno ugrožena porodica s dva i više članova za ova dva mjeseca primiti 200, a jedna osoba 100 konvertibilnih maraka, pojašnjava Kličić. Očekujemo isti apel da nam prođe u Međunarodnoj federaciji Crvenog križa kroz apel Crvenog križa kroz Ustavnog krsta BiH, i tu očekujemo jedan dio sredstava. Mislim da će ta sredstva isključivo biti samo za one općine u kojima su boravili migranti, odnosno to je Bihać, Cazin, Velika Kladuša, Ključ, sa asentom najvišim na grad Bihać. Zbog migrantske krize Crvenom križu grada Bihaća za pomoć socijalno ugroženim porodicama dodijeljen je iznos od 21.000 konvertibilnih maraka, a nešto manja sredstva općinama Velika Kladuša i Ključ. Dio sredstava dodijeljen je i općinama koji nisu pogođene migrantskom krizom, u kojima će Crveni križ siromašnim porodicama isplatiti simbolične iznose.